2010. godine obitelj Mihić iz Nušta renovirala je cijelu kuću i opremila je kućanskim aparatima. Sanda, rodom iz Sinja, vjerovala je samo jednom brendu. Mikrovalka, perilica, suđa, napa, pečnica, željela je samo gorenje. Ipak za novu kuhinju nije bilo novaca, a pred blagdane iznenada još jedan kvar. Prošle godine prije Božića desilo se da mi se pokida perilica rublja. I bila sam jako nesretna, pošto su to blagdani i u to vrijeme, i otišli smo i kupili smo novu perilicu. I pogledala sam na letku koju mi je trgovac dao u ruku i tako ljutita sam rekla, baš bi bilo dobro osvojiti 200.000 kuna. I pročitam SMS poruka, jer da je bilo ispisivanje, vjerojatno bi mi to bilo prtljavije, pa ne bi to se napravila. Za obitelj iz Nuštra, malog mjesta u Vukovarsko-srijemskoj županiji, koji još uvijek liječi rane ratnog stradanja, uskoro se umiješao i prst sudbine. Nakon SMS poruke uslijedio je poziv u Zagreb. Sandu je čekalo još jedno iznenađenje. Pošaljem SMS poruku i zaboravim potpuno na to sve do tog 10.2. dok mi nije gospođa iz Gorenja nazvala i rekla da nisam dobila ni usisivač ni zamrzivač. Ja sam pitala, pa dobro, mislila sam da me neko zezre. Pa sam rekla, pa dobro, jesam ja nešto dobila. Ona je rekla, jeste gospođe, dobili ste 200.000 kuna. Nakon toga slijedi normalno šok, pa nevjerica, pa provjera na internetu, pa euforija mojih radnih kolega. I eto. To je to. Euforija je Sandu dočekala ispred novog izložbenog prodajnog salona Gorenja u Zagrebu. Za Dalmatinku iz Nuštra pravi slavijski prva nagradna igra i prva, osjećam se čudno, osjećam se nevjerovatno. Inače nisam osoba koja igra nagradne igre, nisam osoba koja vjeruje u dobitke na takav način, jer nikad ništa nisam ni igrala ni dobila. Onda razmišljanje što sa 200.000 kuna u Gorenje. Najprije sam mislila da je nemoguće da ja to potrošim, onda kad sam počela to trošiti po svojoj kući, pa može se to. Prvi put zaigrala i odmah u Gorenju dobila 200.000 kuna. Sanda se našla na slatkim mukama, kako iz bogate palete Gorenja proizvoda odabrati one po mjeri obiteljske kuće u Nuštru. Izbor je bio tim teži jer svi proizvodi razvijeni na više desetljetnoj tradiciji Gorenja, Sandi se čini kao idealan izbor. Pa ja bi se mogla smjestiti u svoj kući jer sve je prekrasno, sve je lijepo i sve vidim u svojoj kući. Tako da morat ću malo prespavati i razmisliti što će to biti što čiću u moju kuću. A mislim da će to biti kuhinja Gorenja. Tako je službeno programiranje da brzo se prešlo u akciju i novi zadatak složiti kuhinju po Sandinoj želji. Velik broj modela kućanskih aparata lako se jednostavno uklapa s Gorenje kuhinjama po mjeri svakog domaćinstva, kvalitetu koju su mnogobrojni kupci već odavno prepoznali. Upravo za njih organizirana je nagradna igra Gorenje najbolji izbor. Najprije da bilježimo ovih naših 60 godina u svrhu da našim potrošačima, vjernim, već 60 godina nešto i mi poklonimo u zahvalu. A sa druge strane uvijek moramo gledati da potičemo i prodaju. Tako da tu smo se svi nekako objedinili i mislim da s pomoću svih koji naši potrošači, naši suradnici, naši partneri, da smo stvarno lijepo obilježili, završili godinu. U nagradnoj igri Gorenje najbolji izbor sretne ruke bili su i dobitnici ostalih nagrada. U njihovim je domovima završilo 10 hladnjaka i 20 usisavača Gorenje. No najuspješnija ipak je bila Sanda Mihić iz Nuštra. Zbog dobitka od 200.000 kuna njenoj sreći nema kraja, jer Gorenje kuhinja dugo će godina krasiti njen obiteljski dom.